Arije, operni dueti i pjesme iz svima nam dobro poznatih i omiljenih opera La Bohème Puccinija, Donizettijeve Eliksir ljubavi, Verdijeve Traviate i drugih nizale su se na ovoj koncertnoj večeri. Za izvedbu su bili zaslužni prvak opere Osječko-hrvatskog narodnog kazališta Ladislav Vrgoć i sopranistica Katarina Toplek u klavirskoj pratnji pijanističkog maestra Konstantina Krasnickog. Koncert u organizaciji Njemačke zajednice u Osijeku Zemaljske udruge Podunavski Švaba u Hrvatskoj glazbeni je dar građanima u ovo blagdansko vrijeme.